Hrvatski sabor i ove godine pokrovitelj komemoracije kojom obilježavamo sjećanje na tragediju Blajburga i križnih puteva. Događaj koji obilježavamo pokazuje koliko je teška i bremenita bila hrvatska povijest, koliko su velike bile podjele u hrvatskom narodu i danas zaista s ponosom možemo govoriti o tome da imamo demokratsku, slobodnu Hrvatsku, članicu najsnažnijih svjetskih integracija. Važno je gajiti kulturu sjećanja na žrtve totalitarnih režima, na žrtve nedemokratskih zločinačkih režima i osuđivati i zločine fašizma, nacizma, ali i komunizma. I ovdje smo kako bismo upravo osudili totalitarni, nedemokratski i u brojnim elementima zločinački jugokomunistički režim. Ovo je bio primjer već u samom početku kako će se tadašnji pobjednici odnositi prema onima koji su poraženi i koji su imali drugačije političke stavove. Dakle, vrlo svirepo, vrlo okrutno ubili su velik broj ljudi, tu nije bilo suđenja, dakle, ubijani su mimo međunarodnih konvencija, mimo bilo kakvog morala i pravde. I danas se sjećamo tih ljudi, iskazujemo pijetet prema žrtvi, a osuđujemo režim koji je stajao iza tih brutalnih ubojstava. Ono što je važno naglasiti zbog mlađih naraštaja, da se o tom zločinu šutilo 45 godina. Logično je da oni koji su sudjelovali u njemu, da to taje jer su bili svjesni što su počinili. Ali je isto tako bilo očito da članovi obitelji i svi oni bližnji ljudima koji su ubijeni o tome nisu govorili, bojeći se isto tako odmazde komunističkog režima. Tako da danas u demokratskoj Hrvatskoj imamo obavezu sjetiti se svih žrtava, još jednom ponavljam, svih totalitarnih, nedemokratskih i zločinačkih režima i zato smo danas ovdje i zato će Hrvatski sabor i u buduće biti pokrovitelj ovog događaja.